Poštovani gledatelji, dobar dan u još jednom izdanju emisije Zdravi bili Dalmacijo. E pa danas ćemo o zdravlju. Naš gost je profesor dr. Tomislav Jukić, specijalist oftalmolog, s kojim ćemo razgovarati o makularnoj degeneraciji i uskoj povezanosti oštećenja vida i dijabetesa. A nakon toga odlazimo u Solin, gdje je započela gradnja projekta ordinacije Doma zdravlja i ljekarne Splitsko-dalmatinske županije. Ostanite s nama. Umerian su dorace, umerian su dorace. Došle su nam pivatluške goluzače. Došle su nam pivatluške goluzače. Luške goluzače, pune ambicioni, a kad dojdu doma nimaju lalcu. Kad dojdu doma nimaju lancuni. Jemaju kočetu i bakulje pjumina, a ispod kušina fera crne vina, a ispod kušina feral crne vina. Dakle, u idućim minutama pozdravljamo profesora doktora Tomislava Jukića, specijalista oftalmologa u našem studiju. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Evo, za početak, zapravo, povod za poziv u emisiju je nedavna promocija slikovnice za djecu Priča o očima, slikovnica koja je stigla i u naš studio. Ajmo ukratko, tko je sve surađivao sa vama na ovoj slikovnici, kome je namijenjena i koja je u stvari osnovna poruka? Hvala vam lijepo na pozivu i nisam znao da se i promocija, ono što se održalo u Sinju i čuje i u Splitu, drago mi je da Splićani prate ono što se događa u Zagori, jer tamo je bila prva promocija ove slikovnice. Naime, kako sam ja okulist i predsjednik oftalmološkog društva u Republici Hrvatskoj, onda znam da je na snazi program za prevenciju slabovidnosti kod djece u Republici Hrvatskoj, kojeg je voditelj profesor Bušić iz kliničke bolnice Sveti Duh. To je izvrsna ideja gdje okulisti djeci koji imaju 4 godine navršeno trebaju napraviti jedan test probira da vide li djeca ili ne vide dobro na jedno i drugo oko. To je izvanredno, no ako iz svog života, iz iskustva, pomislio sam da možda nije dovoljno da samo to rade i okulisti, nego i dok da se uključe i roditelji, da se uključi druga strana, te mi je palo na pamet napraviti jednu slikovnicu koju bi roditelj mogao svom djetetu s navršene 4 godine ispitati orijentacijski vid. Pregled roditelja ne isključuje pregled okuliste oftalmologa je obavezan. Ideja je bila samo dok roditelj čeka s djetetom termin pregleda kod okuliste, da može svome djetetu orijentacijski pogledati vid. U ovu slikovnicu tekst je napisao, nažalost, prerano, imao je dosta, ali prerano umrli gospodin Mladen Kušec, a ilustracije radio gospodin Zoran Perdić Lukačević. Što se tiče slikovnice, znači
U njoj postoji jedan test, to je ovaj takozvane grabljice ili slovo E, gdje roditelj djetetu svome, koji navrši 4 godine, može pojedinačno ispitati vid. Upute su vrlo napisane detaljno unutra, kao za Amerikance, što kažemo, da znaju stisni tu, stisni tamo. Da. Tako da je vrlo, možemo reći, pouzdano ono što će roditelji i ovaj ispitati. Naravno, ponavljam, pregled roditelja ne isključi, odnosno mora otići dijete na pregled okulisti. Ovom prilikom bi se zahvalio gradonačelnici grada Sinja, Kristini Križanac, koja je prepoznala važnost, mogu reći, ove slikovnice, i ona je u ime grada Sinja uzela 200 ovakvih slikovnica koje će po vrtićima, koji su pod ingerencijom grada, podijeliti djeci, odnosno roditeljima djece koja navrše 4 godine. Znači, lijepo je da roditelji samo ne plaćaju djeci vrtića, nego da nešto dobiju za uzvrat. Lijepo je, dijete navrši 4 godine i, između ostaloga, za poklon za 4. rođendan, dok čeka pregled okuliste, može dobiti ovu slikovnicu sa sjajnim tekstom našeg Mladena Kušeca i ilustracijama Zorana Lukačevića Perdića. Evo, to je bila moja ideja i nadam se da će ova slikovnica dugo živjeti i da će koristiti, i da ćemo imati što manje slabovidne djece, koja onda zbog toga moraju mijenjati zanimanje, ne mogu bavljati sva zanimanja i tako. Evo, mi smo u uvodu emisije najavili, govorit ćemo o makularnoj degeneraciji. Odnosno, evo, za početak ja bih predložila da definiramo malo, evo, i za šire gledateljstvo, što je makula. A makula je ono laički i uvijek u narodu centar vida. Znači, ona je dio mrežnice koji je odgovoran za najjasniji vid. Funkcija vida ima 5 sastavnica. To su centralni vid, za kojeg je zaslužna makula. Zatim imamo periferni vid, to su oni štapići sa strane. Imamo kolorni vid, gdje imamo one 3 čunjića u boji, pa ako netko ne vidi, to može biti daltonist. Imamo kontrastni vid i imamo stereo vid, dubinski vid, da možemo procijeniti dubinu, a za to je jako važna centralna vidna oštrina oba oka, da su oba oka jednako kvalitetna. Makularna degeneracija označava, nažalost, starenje centra za vid i događa se u 3. i 4. životnoj dobi. To je najčešći uzrok slabijeg vida u toj životnoj dobi, dok je kod mlađih ljudi to dijabetes, odnosno dijabetička retinopatija. Ta makularna degeneracija, ona ima 2 oblika, jedan suhi, takozvani, i vlažni. U biti, razlika je u prognozi i u liječenju. Danas još nemamo liječenje za suhi oblik te degeneracije, da pojednostavnimo našim gledateljima. To znači da tkivo u centru za vid, u toj makuli, jednostavno nestaje. Otpadni materijal tih čunjića koji se nalaze u centru za vid, odgovorni su za proces fototransdukcije, stvaranja slike u mozgu, pa jednostavno njihovi otpadni materijali ne mogu više nigdje otići krvotokom, tu se skupljaju, nastaju te takozvane druze, kao, što bi rekao, krepovac. Da. I jednostavno to izaziva upalu i nestajanje zdravog tkiva. To je postupni proces, tako da starija osoba koja ima suhu makularnu degeneraciju, ona će do kraja života sigurno vidjeti solidno, ali će postupno imati progresiju oštećenja vida. Dok kod tog vlažnog oblika, takozvanog vlažnog, u tu makulu, kao reakcija na sušenje i na upalu, nastaju nove divlje krvne žilice koje u oku nisu dobro došle, a one su krhke, porozne, pucaju i pune centar za vid krvlju, tako da osoba može danas vidi 100% ili 70%, sutradan probudi se i ne vidi 5%, jer je naglo nahrupila krv u centar za vid. Osim starenja koje je neminovno, koji su još eventualni faktori rizika za ovo oboljenje? Moramo se paziti da, kako smo na Jadranu, odnosno na Mediteranu, u Splitu, veliki faktor je izlaganje UVB zračenju, odnosno suncu. Znači, izlaganje suncu bez nošenja
pravih naočala, ne onih koji ste kupili, ne znam, na placu, nego mora imati certifikat da imaju UVB protekciju, one su jako važne. Znači, sunce je jedan loš rizični faktor. Prehrana koja, nažalost, kod nekoga može biti dobra, kod nekog ne, ovisno o financijskoj situaciji, ali ipak ovdje u Dalmaciji je to dobro je da možemo koristiti, ima mrkve, blitve, ima limuna, ima kivija i tih C vitamina i svih vitamina, to može nekako, ajde, ići. Hipertenzija, loše navike, pušenje je jako loš rizični faktor za progresiju makularne degeneracije i sl. Znači, to je jedna multifaktorijalna bolest gdje je najznačajniji rizični faktor starenje. Što je čovjek stariji, veća je šansa da će on imati neki oblik tog oštećenja centra za vid. Koji su prvi simptomi, evo nešto, što ne bi trebali zanemariti? Znači, prvi simptomi bi bili, oni kod suhe degeneracije, su blago nejasan vid. Znači, postupno slabljenje vida. Da, osoba najčešće dolazi onda kod okuliste, malo slabije vidi, misli da je pitanje dioptrije ili pitanje mrene, što je često isto u trećoj životnoj dobi, ali to, nažalost, nije, nego se vidi da jednostavno to tkivo je počelo traga u centru za vid odumirati. Tu smo mi ograničeni, ne možemo pomoći naočalama, nego vratiti vid na 100%. Znači, idemo uz naočale do onog vida koliko nam dozvoljava stanje žute pjege. Da, da. Ali ako imamo, naprimjer, vlažni oblik, to onda imamo jako loš vid, to ne možemo nikako ispraviti, nego moramo onda liječiti na druge načine. Ono što je jako važno napomenuti i za sve, da se simptomi mrene, koja je isto česta u starijoj životnoj dobi, i simptomi makularne degeneracije mogu preklopiti. Pa onda čovjek misli da ima mrenu, pa kasno dođe do okuliste, jer misli, slabi mi vid, ima mrenu, dobro, kad sazrije po tom starom nekom običaju, doću pa ću skiniti, vratit ću vid na 100%. No, međutim, to nije tako. Moramo razlikovati, znači, to je kao ono vijenovi skupovi u matematici, imamo neke zajedničke simptome koje ima i jedna i druga bolest, a imamo ono što je posebno. Za makularnu degeneraciju, ovu opasniju vlažnog tipa, poseban i znakovito je to da su ravne linije postaju krive, jer ulazi ta plazma, krv, mast, ulazi u centar za vid i ta voda izaziva ne samo tamnu sjenu i zamućen vid u centru za vid, nego izaziva iskrivljenje slike. I to iskrivljenje slike mora svakako nagnati liječnika opće prakse ili samu osobu da se što prije javi nama okulistima, da provjerimo da se ne radi o toj bolesti, moramo je početi odmah liječiti, a danas je liječimo sa injekcijama. E, upravo o tim mogućnostima liječenja makularne degeneracije, koliko smo napredovali, Dosta smo napredovali. Jedino što, dosta smo napredovali i napredujemo, samo što moram napomenuti da je to neizlječiva bolest. Znači, starenje je neizlječivo. Ne možemo okrenuti vrijeme kao onaj Benjamin Franklin i ići nazad, ali jednostavno ne možemo zaustaviti starenje. Mi sa našim liječenjem možemo nekako stabilizirati bolest i učiniti to da osoba do kraja života može funkcionirati, da ima funkcionalan vid. Da. Znači, koristimo takozvane anti-VEGF lijekovi. Što znači anti-VEGF? Kao antiprotiv VEGF-a, a to je vaskularni endotelijalni faktor rasta. Znači, to je faktor rasta za krvne žile koje oko samo stvara kao reakciju na ono sušenje što sam rekao malo prije, i te krvne žilice, odnosno oko, stvara puno tog VEGF-a i nastaju krvne žilice. Naš cilj sa tim injekcijama je uništiti taj VEGF, smanjiti njegovu koncentraciju, da te krvne žilice nestanu i da se ne stvaraju, i one postojeće da se osuše. Terapija, znači, danas koristimo u liječenju tako Avastin, imamo Lucentis, imamo Ailiju, to su tri lijeka koje koristimo u liječenju makularne degeneracije. Inače, liječenje s takvim vrsta lijeka počelo je 2004. godine, kad je došao na tržište i Makuđin od
tvrtke Pfizer koja je sada, koja je sad poznata po cjepivu i po onom drugoj plavoj tabletici za koju niko ne pita što ima unutra, ali se pitaju što ima u ovom cjepivu. I o cjepivu ćemo kratko, ali evo, neću vas sad prekidati. Ali taj lijek, nažalost, nije bio učinkovit kao Lucentis od druge tvrtke, tvrtke Novartis, koji ga je pomeo sa svojom učinkovitošću. I onda se tvrtka Pfizer je povukla taj lijek. Jednostavno je, jer ovaj je bio neselektivni protivnik VEGF-a, jer ima više tih izotipova ili podformi oblika tog VEGF-a, a taj Makuđin bio je samo za jedan, pa zato nije bio djelotvoran kao ovaj. Znači, taj Lucentis i Eylea od tvrtke Bayer, koja je danas isto se koristi u liječenju i može se nešto rijeđe koristiti. Ono što mi koristimo u Republici Hrvatskoj danas kao osnovu, to je Avastin. To je lijek koji se primjenjuje off-label. To znači da je taj lijek registriran, ali nije registriran za uporabu u oftalmologiji. I mi ga koristimo zato što je dokazana njegova dobra učinkovitost i uz mali broj nuspojava, dok imamo Lucentis i Eylea, to su lijekovi koji su baš stvarani za oko i oni se zovu kao on-label lijekovi, jer se koriste u oftalmologiji i zato su i napravljeni. Ne znači da je Avastin loš, zato što je off-label. Uglavnom, mi u Hrvatskoj počinjemo liječenje sa Avastinom i za neki manji broj pacijenata koji ne reagiraju na liječenje Avastinom nakon par injekcija, a one se daju u razmacima od mjesec dana, onda prelazimo na drugi lijek. Znači, date 3 injekcije do 5 injekcija Avastina, vidite učinkovitost, ako nema pomaka na bolje, onda prelazimo na drugi lijek. Kao da imate upal, uzimate klavocin, amoksil, pa ne, idemo sad na Sumamed. Ja? Da, ali svakako je dobro da imate ih raznih mogućnosti. Hvala Bogu, da. Pristupa liječenju, da. Da, i sada isto tako dolazi nam, doće, još je to, nije u Europi još, odnosno Hrvatskoj nije registrirano, dolazi jedan takozvani PDS, to se zove Port Delivery sustav ili sistem, gdje će se ugrađivati mala zdjelica u oko i gdje će se puniti sa lijekom koji će se onda postupno resorbirati, odnosno oslobađati oko i tako čovjeku da ne mora dolaziti svaki mjesec na injekcije. Jer imate ljudi koji ne mogu doći, nemaju mogućnosti, daleko su, na otoku su, pa oni mogu doći možda onda 2 puta godišnje na punjenje. Sad se čak i ide razvoj tih lijekova u tom smjeru. Koja je uska povezanost problema sa vidom i dijabetesa? To su ovo što ste sad rekli, to je, dijabetes je najčešći uzrok slabog vida u radno aktivnih ljudi, a ova makularna degeneracija o kojoj smo malo prije pričali je kod ovih starijih ljudi. Dijabetes je mikroangiopatija, znači nastradaju opet krvne žilice koje postaju propusne zbog visoke koncentracije šećera, oštećuje se endotel kao ljuska tih krvnih žila, omotači oko krvnih žila, endotel i periciti. I onda te krvne žilice počnu curiti kao crijevo kad imate, otvorite vodu pod našim tlakom srca, oštećene krvne žilice počnu curiti u oku. Ne samo u oku, dijabetes radi oštećenja sustavna, bubrezi, živci, srce i tako dalje. A u oku radi 2 oblika oštećenja koje mi dijelimo u oftalmologiji. To je neproliferativna i proliferativna. Razlika je u tome što kod te proliferativne isto reakcija na nedostatak hrane ili kisika u oku, jer dijabetes radi da oko ima manje kisika, manje hrane, onda oko što želi si pomoć, pa stvara opet nove krvne žile koje nisu dobre u oku, jer su one još gore, one lakše pucaju, pune oko krvlju i onda nemate prozirne očne medije, onda čovjek ne vidi. Ili imamo neproliferativni tip gdje imaju samo rupice na krvnim žilicama i kako naše srce pumpa, i onda kroz te rupice curi voda i skuplja se onoj makuli što ste me pitali što je u tom centru za vid, pa čovjek počinje vidjeti loš jer imate vodu u centru za vid, a ta voda ne smije biti dugo, što volim reći uvijek svojim pacijentima. Gdje god je voda, sve gnije, morate izbaciti i onda i taj dijabetes liječimo ili
injekcijama, to je danas ovim koje se koriste isto i za makularnu degeneraciju, neke su registrirane i za korištenje kod dijabetesa, ili laserom gdje varimo krvne žilice da ne cure više, ako je to moguće, po pravilima struke, i u težim slučajevima kad imamo tu proliferativnu, gdje osim tih stvari imate i krvarenja, nove krvne žilice koje mogu potezati mrežnicu i raditi tu takozvanu trakcijsku ablaciju, onda se radi pars plana vitrektomija, to je jedna mikrokiruška operacija gdje imate jedne troakare sitne, radite rezove od 0,6 mm, ulazite u oko i čistite krv, rješavate te krvne žilice i stvarate preduvjete, uvjete da čovjek može vidjeti na to oko. A trebaju li se dijabetičari odmah po postavljanju dijagnoze dijabetes javiti i oftalmologu ili ipak pričekati nekakve simptome? Kako to ide? A čujte, trebaju. Znači svaka novo otkriveni dijabetičar mora otići na, ja to volim reći, na jednu generalku koja uključuje i oftalmologa. Znači, morate to napraviti. Zašto? Zato što imamo dijabetes tip 1, tip 2. Tip 2 to je onaj koji se javlja u kasnijoj životnoj dobi. I što to može značiti? To može značiti da netko od nas ima dijabetes i 5-6 godina prije, a otkrije ga danas. A onda oštećenja bilo kojeg organa, tako i oka, može trajati više godina i dobro je i treba, obavezno mora otići odmah na pregled. Zašto? Ako čeka pojavu simptoma da slabije vidi, to znači da je već ušla voda u centar za vid i masnoće, ali ako dođe prije toga, prije nego što mu vid oslabi, a vidimo da čovjek ima promjene koje bi mogle ugroziti vid, onda mi njih tretiramo i liječimo i spriječimo gubitak vida. Naravno da je tu važna i pacijentova, čovjekova ona odgovornost. Ali moram reći da u Republici Hrvatskoj, kad se sjetim prije 20 godina, kad sam počeo, 97. godine sam počeo specijalizirati oftalmologiju, kad su moji šefovi, ja na KBC u Zagreb, profesor Šikić, profesor Katušić operirali, od 10 pacijenata bilo je, mogu reći, 7-8 dijabetičara. Ali danas, 20-25 godina iza, situacija se promijenila. Teških stanja u oku zbog dijabetesa imamo manje. I što je znak da u Republici Hrvatskoj solidno funkcionira sustav prevencije i zaštite kod osoba kome dijabetes. A i sam napredak oftalmologije ipak je olakšao te probleme s vidom kod dijabetičara. Je u smislu tehnologije, jer mi idemo prema toj mikroinvazivnoj kirurgiji. Mi imamo aparate koji nam omogućuju danas. Znači da kad izađete nakon operacije iz oka, nemate što šivati. To su takozvani gejđovi, mi to zovemo gejđovi. Prije se radilo to 20 gejđa, to je značilo da se mora raditi rez skoro milimetar koji se morao šivati. Aparati koji su ulazili u oko bili su grubi, nisu imali dovoljno broj rezova. Vitrektom je jedna spravica koja vam u biti reže, kao giljotina, reže i usisava staklovinu. Prije ste imali sporu tu giljotinu, tehnika nije bila dobra i onda je to izazivalo puno je trebalo vještine da bi se solidno napravili. Danas ta tehnika je toliko to nama omogućila, kao i operaciji mrene, tako i u stražnjeg segmenta, da nakon kvalitetne i dobre edukacije po klinikama u Republici Hrvatskoj, vi možete to solidno raditi. Ja moram reći da kao predsjednik oftalmološkog društva da u Republici Hrvatskoj danas sigurno imate više klinika gdje se radi jedna dobra evropska praksa u liječenju bolesti stražnjeg očnog segmenta gdje spada makularna degeneracija i dijabetes. Da. Evo ja se nadam da smo u proteklim minutama gledateljima, evo zahvaljujući vašem jednostavnom načinu prenošenja problematike približili što je makularna degeneracija, kakve su mogućnosti liječenja, ali isto tako povezanost dijabetesa i oštećenja vida. Za kraj razgovora jedna mala digresija, iako ćemo ostati u polju medicine, nezaobilazno pitanje, posebno u današnje vrijeme, evo vaš stav o cijepljenju, biste li se cijepili, vaši članovi obitelji, kako vi na to sve gledate, budući evo ne možemo zaobići ni činjenicu da je sumnja određena prisutna u hrvatskoj javnosti? Gledajte, ja sam za cijepljenje, moramo se cijepiti. Evo, mislim, na sreću ili na žalost,
ja sam prebolio koronu i moja cijela obitelj, ali još imamo ovih prototijela i za sad se ne moramo cijepiti, ali ja ću se čim mi nestanu prototijela cijepiti. Mislim da je treba se cijepiti. Mi smo sad svi fokusirani na te nuspojave, odnosno probleme koje se događaju, ali kažem, koliko je tog cijepljenja, mislim da to nije žao onaj ko ga uhvati komplikacija, za njega je vjerojatno 100% i nije to, ali dobrobit koji nosi cijepljenje u odnosu na štetu kad se ne cijepite, mislim da sve ide u korist cijepljenja. Tako da preporučam našim gledateljima koji nisu prebolili ili koji su prebolili, a nemaju više prototijela, da se cijepe. I da se cijepe i da zaštite sebe i svoju okolinu, svoje ukućane. Tako. Da. Doktore Jukić, hvala na gostovanju. Hvala vam na pozivu i nadam se da ćemo se vidjeti opet. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rentakar. Za najljepše zajedničke trenutke. Protkane osmjesima, srećom, pažnjom i ljubavlju. Kuhinje Ambijenta. Kroz život zajedno. Antibakterijski Hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Pusti me, ispunit ću ti tri želje! Nema šanse, nosim te u Aurodomus, uzet ću keš za otkup zlata, kupiti investicijsko zlato ili te zamijeniti za dukat. Aurodomus, najbolji izbor za zlato! Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Butik Hotel Vruja, grad vode i vjetra. More, beskreno plavecnilo stopljeno u zelenoj vječnosti borovine, tajanstvenim i opojnim mirisima Mediterana. Kamenoj rapsodiji u spoju prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. U 8,2 km od najbližeg naseljenog mjesta. Vruja živi svoj jedinstveni život, pun hedonističkog šarma i jedinstvenog mira. Butik Hotel Vruja je fascinantni kameni objekt sa samo 20 soba, što mu daje ekskluzivnu komponentu i čini ga idealnim za odmor s obitelji ili u društvu uskog kruga prijatelja. Hotel ima svoju vlastitu a la carte kuhinju u kojoj se nudi mnoštvo jela spravljenih isključivo iz ekološkog uzgoja. Vruja Resort je jedinstven spoj mora, zelenih oaza i dugih kamenih staza, te je idealna kako za odmor u opuštanju, tako i za aktivnu rekreaciju. U neponovljivom spoju mora, sunca i obale rodila se Vruja.
kad se u vama rodi želja za odmorom i snova, u sigurnosti prirode i daleko od svih, tada postoji samo jedno mjesto, a to je ekskluzivni butik hotel Vruja, vaš odmor bez granica. Poštovani gledatelji, u idućim minutama odlazimo u grad Solin. Tamo je započela gradnja projekta ordinacije Doma zdravlja i ljekarne Splitsko-dalmatinske županije. U Solinu je započela izgradnja zdravstvenog objekta ordinacije Doma zdravlja i ljekarne Splitsko-dalmatinske županije. Projekt vrijedan oko 6 milijuna kuna. Izgradnjom novog zdravstvenog objekta stvaraju se preduvjeti za uređenje postojećih prostorija Doma zdravlja u Solinu, prvenstveno pedijatrije i hitnog medicinskog prijema. Ono što želim posebno istaknuti, doista kao grad mladih, kao najmlađi grad u Hrvatskoj, veliku pažnju posvećujemo upravo djeci i najmlađima. Zbog toga smo evo, prije nekih 15 dana svjedočili otvaranju novog objekta vrtića i škole Priko vode, gdje smo također zajednički investirali i grad i županija u izgradnju vrtića i škole, no ne želimo zanemariti, ne zaboravljamo i naše starije sugrađane i naše druge sugrađane u smislu pružanja kvalitetne zdravstvene skrbi. Važan je ovaj objekt, važan je zbog toga što ćemo dobiti jednu od najmodernijih, najuređenijih, najvećih ljekarni na prostoru Splitsko-dalmatinske županije, što ćemo dobiti nove prostore za primarnu zdravstvenu zaštitu, ali još je isto tako važno i želim ovom prilikom to istaknuti, što će se premještanjem postojeće ljekarne otvoriti prostori za, a mi ćemo naravno u suradnji sa Domom zdravlja, neću reći na tome inzistirati, ali evo ići u tom smjeru da se osiguraju prostori za proširenje postojećih pedijatrijskih ordinacija kako bi zadržali postojeću pedijatrijsku skrb i naravno u dogovoru sa županijom ići u jednoj perspektivi kao otvaranjem i trećeg pedijatrijskog tima, jer s obzirom na broj djece i broj korisnika itekako je potreban u gradu Solinu. U staroj zgradi Doma zdravlja u Solinu nema dovoljno prostornog kapaciteta. Godinama se govorilo o nužnoj boljoj zdravstvenoj skrbi. Sa ovim proširenjem, u biti sa preseljenjem dvije ambulante obiteljske, jedne dentala i jedne ginekologije, otvara se dosta prostora u staroj zgradi i definitivno na prvom mjestu sređivanje pedijatrije, rendgena i hitne medicinske pomoći da dobiju primjerene prostore današnjem vremenu. Do sada sve te ustanove, počevši od županijske ljekarne i ordinacija primarno pedijatrije i radiologije, su radile uistinu u objektu koji je evo gotovo star 50 godina i koji nije zadovoljavao kriterije, a poglavito ne broj stanovnika koji grad Solin u posljednje vrijeme, kojem grad Solin ekspandira. Prate se trendovi. Solin će dobiti i prvu robotiziranu ljekarnu u Dalmaciji. Dakle, u trenutku kada vi dolazite u ljekarnu, naravno, vi ćete dati svoju zdravstvenu iskaznicu. U tom trenutku bi magistra do sada morala pogledati koji su lijekovi ili magistar i otići u skladište, pogledati, pronaći taj lijek. Sada to više neće biti potrebno, nego u tom trenutku oni imaju mogućnost da vas savjetuju, da popričaju s vama, da razgovaraju s vama, da vide sve kontraindikacije i nuspojave eventualno tog lijeka, tako da ćemo imati više vremena da se možemo posvetiti pacijentima. Ove logističke poslove, odlazak po lijek, skladištenje lijeka, dolazak po lijek, to će raditi taj robot koji je predviđen u ovoj ljekarni i to je takav prvi robot na području Dalmacije. Na taj način zapravo evo želimo podići jednu razinu svijesti, a i zdravstvenu uslugu ovdje u gradu Solinu, i baš smo izabrali grad Solin za prvu takvu ljekarnu da bi zapravo pokazali kako i na koji način vidimo razvoj i ljekarništva zajedno u sinergiji sa Domom zdravlja, sa gradom i sa županijom, kako bi se ta zdravstvena usluga trebala razvijati. Ovo je tek početak. Ovakvim se projektima otvaraju nova radna mjesta. Ova je prva ljekarna, pa ćemo onda dalje, kako se to pokaže, taj projekt, nastojati naravno
To su velika sredstva, ljekarna funkcionira na tržištu, nismo proračunski korisnik, moramo stvoriti dodanu vrijednost da bi mogli ulagati, tako i ova sredstva koja ulažemo ovdje, ostvarili smo na tržištu, stvorili smo dodanu vrijednost, ulažemo u ovaj prostor, zapošljavamo nove ljude, u 5 godina smo zaposlili preko 65 magistara i farmaceutskih tehničara, povećali smo profitabilnost, povećali smo promet ljekarne, a sve to radimo da bi mogli evo ovakvu zgradu napraviti, onu koju smo otvorili prije nekih mjesec, dva na Mejašima, naš galenski laboratorij, uredili druge ljekarne i tako. Dakle, radimo na tržištu, borimo se u konkurenciji. Covid je nažalost i dalje tu, no lijekova ne nedostaje. Zaliha ima dovoljno. Nema, inače vam u ljekarničkom lancu do zastoja lijekova nije u niti jednom trenutku došlo. Eventualni nekakvi produžeci u rokovima plaćanja su bili nekakva uobičajena praksa ljekarnicima, tako da u niti jednom i u prethodnom razdoblju, tako da u niti jednom trenutku niti jedan naš pacijent nije bio bez lijekova, niti je ta distribucija u odnosu na veledrogerije prema ljekarnama bila prekinuta. Realizacijom spomenutog objekta podignut će se razina zdravstvene zaštite u Solinu. Solin, grad prijatelj djece i mladih, to i zaslužuje. Tako me lako vratiš u dana, kad srce je tilo od sreće da stane. Tako me lako ukradeš od tuga, prestanu kiša, počinju duge. Tako me lako digneš do neba, najdraže moj, ti si sve što mi treba. Želim te blizu u svakome trenu, da uzmeš me za ruku i ljubiš ko ženu. Za cijeli život, a možda i dva, ljubav i za tebe imam ja. Ostani, ostani, na nemirnom moru ti veži se za me i krenimo skupa u lipše dane. Ostani, moja ljubavi.
Bilo je to sve u današnjoj emisiji Zdravi bili Dalmacijo. Hvala vam na pozornosti i srdačan pozdrav.